Dragi roditelju, hvala ti što si ovdje, što si odlučio pogledati ovaj video i time već šalješ poruku svojoj djeci, da ti je stalo, da želiš razumjeti, da ne odustaješ. Možda ćeš pomisliti zašto bih gledao ovo. Moja djeca su dobro, ali dopusti mi samo par minuta tvoje pažnje. Danas je realnost da više mladih nego ikad traži psihološku ili psihijatrijsku pomoć. Nije to stigma, to je znak vremena u kojem živimo. Ako si roditelj koji se brine, onda znaš da srce boli kada vidimo tihu patnju kod svoje djece. Prema UNICEF-u u Hrvatskoj oko 11,5% adolescenata ima mentalne poteškoće koje zahtijevaju pažnju. Prema N1 do 75% psihičkih poremećaja počinje prije 18. godine. To znači da mnogi problemi nastaju u tinejdžerskom razdoblju. UNICEF-ov program Schools of Support obuhvatio je 92 škole u Hrvatskoj, s tim da je preko 35.000 učenika sudjelovalo u aktivnostima jačanja mentalne otpornosti. Ovi podaci nisu samo statistika, to je signal alarma. Mladi osjećaju pritiske, očekivanja, usamljenost, neizvjesnost. Neki najčešći primjeri: dvoje djece, roditelji oboje rade, vikendom žele biti prisutni, ali umor, kućanske obaveze, posao, sve to stvara distancu. Dijete u sobi, a roditelj u glavi proživljava stres. Zatim, želio bi razgovor s djetetom, ali ne zna kako započeti. Boji se pogriješiti, boji se da će ga dijete odbaciti. U prošlosti roditelji su imali više vremena. Danas, kad su karijere važne i obaveze guste, često roditelj sluša dijete u stihovima, ne razumije nijanse, ne vidi skrivene riječi i ta klopka odgoja nastaje. Roditelji rade, a djeca odrastaju sa osjećajem usamljenosti u srcu. Ne predstavljam se kao psihijatar ni psiholog. Moja uloga je coach. Pružam alate, metode i mentalni okvir. Coaching nije dijagnoza ili terapija. Coaching je podrška, strategija i put prema unutarnjoj jasnoći. Kroz coaching i NLP tehnike možemo kao roditelj biti svjestan mogućeg problema, razotkriti negativne misli koje blokiraju mlado srce, upotrebljavati pitanja poput kako se osjećaš, šta ti misliš i slično, naučiti preformulaciju misli i pretvoriti ne mogu u kako mogu, otvoriti kanal komunikacije između roditelja i djeteta, da dijete nauči slušati, a ne samo čuti, pružiti konkretne vježbe za fokus, smirenje, emocionalnu stabilnost. Kao na primjer kad dijete kaže niti ja ne znam što osjećam, coaching može pomoći da zajedno istražite osjećaje, tuga, strah, ljutnja, prepoznate ih i oslobodite ih iznutra. Preformulacija misli, negativne kao ne mogu, kako mogu. Metoda sidrenje smirenja, kratki mentalni ritual, djeteto miri iz dlana srce, duboki dah. Mentalna mapa osjećaja, crta se na papiru, boji, emocije, otvoren razgovor. Postavljanje pitanja što ti je danas bilo teško, umjesto što si radio, radila, kako se danas osjećaš. Samo jedno pitanje na dan može otvoriti vrata razgovoru. Ako želiš da ti dijete dobije podršku, a ti dobiješ smjernice i nesigurnosti prerasteš u sigurnost, prijavi se na besplatan roditeljski coaching razgovor sa mnom. Mi ćemo slušati priče koje su ostale neizrečene, kreirati konkretan plan komunikacije i mentalne podloge, zajedno obraditi prepreke koje stoje između vas i djeteta. Pošalji mi mail na info@moćmisli.com s naslovom prijava roditeljski coaching. Roditelji, ovo nije putovanje koje morate sami proći. Naša djeca zaslužuju osjetiti da nisu sami, a mi možemo biti most koji ih vodi sigurnije. Kad se roditelji odluče vjerovati, slušati i razgovarati,
često čuda počinju. Hvala na povjerenju. Zajedno možemo napraviti razliku. Zdravi i veseli bili.